Dobar dan svima i dobrodošli na YouTube kanal portala cropyc.net. Pred nama je danas novi unboxing video. Mislim da ne moramo previše govoriti koji telefon danas unboxamo. Naime, ispred nas je najnoviji Huawei P60 Pro. Zadnje čudo, zadnji flagship iz Huawei-a koji je tek nedavno predstavljen, a evo sad je tu kod nas na stolu gdje ćemo ga unboxati. Naravno, ovdje ćemo samo odraditi unboxing video, a za puni review, odnosno punu recenziju, naravno pročitajte, odnosno pratite portal cropyc.net gdje će recenzija biti objavljena. No, evo, da ne duljimo, provjerimo što sve stiže u ovom paketu. Po veličini kutije možemo slobodno reći da ćemo ovdje naći, odnosno možemo procijeniti da ćemo ovdje naći i punjač, što je odlično jer današnji pametni telefoni su vrlo tanko pakirani kao recimo ovi uređaji koji su nam također na testu. No, evo, idemo mi vidjeti što je u kutiji. Odmah prilikom otvaranja tu je naravno naš Huawei P60 Pro, pa hajmo pogledati ovako na prvu kako izgleda. Telefon nam je stigao, kao što možete vidjeti, u prekrasnoj crnoj boji. Wow, izgleda zaista kvalitetno i očekivano od Huawei-a vrhunski, leži u ruci odlično. Pogledajte samo ovaj modul fotoaparata, odnosno kamera, kako moćno izgleda. Usput rečeno, ovo je trenutno i najbolji telefon što se tiče fotografskih mogućnosti, tako da od Huawei-a nismo ništa manje niti očekivali. Polygyna je matirana i zaista djeluje dobro pod prstima. No naravno, kao i svaki drugi telefon, i ovaj ćemo vrlo vjerojatno staviti u zaštitnu masku kako bi ga sačuvali usred nekog nehotičnog pada. Pogledajmo dalje. U kutiji naravno ovdje je pin za promjenu SIM kartice, ali u paketu je i ranije sad spomenuta silikonska maska koja će nam telefon lijepo sačuvati od eventualnog pada. Naravno, USB-C kabel i moćan, masivan 88W punjač. To je to što se tiče paketa. Punu recenziju, kao što smo rekli, pročitajte na portalu cropyc.net gdje ćemo vrlo skoro objaviti naše dojmove. Lijep pozdrav svima!